Na današnji dan prije 107 godina osnovan je nogometni klub Hajduk. Odobrenjem carskog namjesništva u Zadru, a na inicijativu četvorice Splićana, praških studenata, Fabijana Kaliterne, Vjekoslava Ivaniševića, Lucijana Stele i Ivana Šakića, uz pomoć Vladimira Šore i profesora Josipa Barača, koji je klubu nadijenuo ime Hajduk. Ime Hajduk nadišlo je nogomet i ukorijenilo se u živote prije svega Splita, a onda i drugih dalmatinskih gradova, pa tako i Dubrovnika. Hajduka vole i oni koji ne vole nogomet. Mali, stari, žene. Hajduk je naš i mi smo njegovi. Da bi ovaj 107. rođendan obilježili kako treba, a i da našem kamermanu Dadu i njegovom prijatelju Anti, koji je u ovom slučaju bio tonac, ispunimo dugo iščekivanu želju, otišli smo do Splita i na Poljudu smo uz našeg vodiča i sveznalicu Frana prošli kroz dugu i uspješnu Hajdukovu povijest. Znači, ovo je Hajdukov ID, sve na jednom mjestu, kad je osnovan 1911. i šta je osvojio? 18 prvenstava, 15 kupova, 6 super kupova i ovo su međunarodni uspjesi, 2 polufinala i 5 četvrtfinala. Ovdje je jedna utakmica iz 1980. Zašto je značajna? Zato što je bila protiv Manchester Uniteda i što je Hajduk pobijedio 6-0 i to je najveći poraz Manchestera u povijesti izvan Velike Britanije. Ona je bila prijateljska, igrala se u siječnju, a Hajduk se spremao za ono četvrtfinale Kupa prvaka protiv Hamburga Sportvereina koji se igralo u ožujku. To je bila prva sezona na ovom stadionu. Ovdje su gore osnivači kluba, priču pretpostavljam znate, je li Prag, Češka, studenti splitski koji su tamo studirali, bila je zajednična država Austro-Ugarska. To se dogodilo 1911. i to je razlog zašto je Hajduk ne osnovna ideja osnivanja došla u Pragu, zašto je Hajduk za 100 godina igrao protiv Slavije Prag i ovo je slika s te utakmice, točno na rođendan 13. veljače, onda na ljeto i ona druga utakmica protiv Barcelone. Rekli smo da je Hajduk 18 puta bio prvak države, ovo je 18 šampionskih generacija, a zadnja slika je profesor Barač koji je Hajduku dao ime. To je ono iz velog misla, ako ste gledali kad dobio trče njegovu kancelariju, kad kaže upali ste kao Hajduci, e pa to dobio. Dakle, dobio ime, a profesor Barač je ostao upisan kao onaj koji je Hajduku dao. I sad će ovo sve pehari akademije mlađih kategorija i to su turniri po inozemstvu, a ovo je njihova trofejna dvorana od akademije. Ovo su posljednji neki trofeji iz ove sezone, ako ste pratili u petom mjesecu prošle godine, igrala su se tri finala Kupa u Ludbregu. Igrali su Hajduk Dinamo sva tri finala, Hajduk je pobijedio u juniorima i u pionirima. I ovo je završnica središta za juniore koju su osvojili isto u prošloj sezoni. Plasirali se u prvu HNL i sad su na polovici prvenstva jesenski prvaci. I dalje smo u akademiji, ovo su njihovi službeni trofeji i to su tu razni turniri koji su se igrali po Hrvatskoj. A ovdje, ovo su tri najvažnije osobe za akademiju, to je Barba Luka Kaliterna koji je osnovao, Ante Mladinić koji je nastavio njegov rad i Tomislav Ivić koji je odgojio onu generaciju 70-ih, a nakon toga je pozvan u Ajaxa, radio je na njihovoj akademiji i onda je bio trener prve momčadi Ajaxa, Anderlechta, Standard Lježa, Porta, Benfike, Galatasaraya, Olympique Marseille, Paris Saint-Germain, Atletico Madrida, Avelina i nekoliko reprezentacija. Hajduk je vjerojatno jedini klub na svijetu koji ima svoju operetu. Zove se Kraljica Lopte, skladao je Ivo Tijardović, jedan od najvećih splitskih kompozitora i to 1926. u čast 15. rođendana Hajduka. Ovo je baš libreto te operete i ovog prošlog ljeta prvi put je nakon 91. godine bila izvedena baš tu na stadionu. Bile su tri izvedbe dole na stadionu. Ovo je znači dvorana prve momčadi i počinjemo sa trofejima. Ovo su službeni trofeji kluba, prvenstva Hrvatske, kupovi Hrvatske, prvenstva bivše države, kupovi bivše države i ovo je posljednji kup. Zašto je ovako velik? Zato što je to original. To je jedini original ovdje. To je bilo posljednje finale, u stvari zadnje finale Kupa Jugoslavije, igralo se 91. nekoliko dana nakon što je rat već počeo, igralo se u Beogradu protiv Crvene zvijezde koja je bila prvak Europe. Hajduk je pobijedio 1-0, Alen Bokšić je dao gol i kad su došli u Split, onda ih je bilo strah da će nogometni savez Jugoslavije tražiti da ga vrate. To je bio kup Jugoslavije, a Hrvatska je upravo izašla. I onda su ga oni sakrili, zakopali su ga u temelje jedne zgrade na periferiji Splita i bio je zakopan 20 godina. I tek prije 7 godina su ga izvadili, tada više službeno nije postojala ni Jugoslavija, ni njezine sljednice i onda je ostao vlasništvo Hajduka. To je 17 kila srebra i tu su ugravirani svi pobjednici od 47. do 90. Svi su značajna, to su prva dva pehara u neovisnoj Hrvatskoj. Kao što znate, prvi prvak neovisne Hrvatske bio je Hajduk, to je bilo ono prvenstvo 91. i 92. koje se igralo pod uzbunama. Ovo je pehar udruženja prvoligaša, a prvi kup osvojio je Zaprešićki Inker,
koji se danas zove Inter, i onda su Hajduk i Inter igrali prvi superkup. Tako da je Hajduk osvojio i prvi superkup. Znači ovo su dva od prva tri pehara u neovisnoj Hrvatskoj. Za vrijeme Drugog svjetskog rata igrači Hajduka išli su u Bari u Italiju na slobodnu teritoriju, gdje su igrali utakmicu protiv momčadi britanske vojske 1944. godine, i to je zapamćeno kao utakmica s najvećim brojem gledatelja za vrijeme Drugog svjetskog rata. Kažu da je bilo više od 40.000 gledatelja, uglavnom savezničkih vojnika ranjenika s fronta. I nakon rata je Charles de Gaulle odlikovao Hajduka kao počasnu momčad slobodne Francuske, i to je najveće francusko priznanje koje se može dobiti. Najveći, najvjerojatnije najskuplji pehar u ovoj prostoriji, to je pehar koji je Hajduk osvojio 1974. godine u Kadizu u Španjolskoj na jednom turniru koji se zvao La Linea. Hajduk je igrao protiv Real Betisa, Valencije, Unione Espanjole, Chile. Hajduk ga osvojio, to je bila najbolja generacija Ivićeva. Pehar ima 42 kila, napravljen je od srebra, ima rubine i dijamante, tako da se on vjerovatno vodi kao vjerovatno najskuplji u ovoj prostoriji. Bernard Vukas, po mnogima najbolji igrač Hajduka svih vremena, po mnogima i šire od toga, ne samo Hajduka, ali naravno to je subjektivno, mi ga nažalost moje generacije nisu gledale, pa ni vi koji ste mlađi. Ovo je njegov originalni dres s jedne utakmice koja se igrala 1955. godine u Belfastu. Reprezentacija Velike Britanije igrala je protiv onoga što oni zovu ostatak Europe, jel? Ostatak Europe pobjedio je 4-1 i Bernard Vukas na toj utakmici postigao je tri zgoditka. Ovo je njegov originalni dres, njegova zlatna značka, zlatna kopačka i neke memorabilije iz njegove karijere. Ovo je dres Vladimira Beare, po mnogima najboljeg vratara Hajduka, također dres reprezentacije Europe. Tu vidite jednu bezbol lopticu, zašto je ona značajna? Naime, on je uveo jedan način treniranja sa bezbol lopticom da bi imao fleksibilne šake, a s obzirom da je plesao balet u HNK i u Jedinstvu splitskom, cijeli je bio vrlo fleksibilan, to se dobro može vidjeti na onim fotografijama na našem hodniku, i bio je jedan od najboljih vratara iz svijeta, mnogi su ga proglašavali i najboljim vratarom. Znači bio je kao i Vukas, član one momčadi koja je 1950. godine osvojila prvenstvo bivše države. Ovdje sponca. Se nalaze pokloni međunarodnih klubova s kojima Hajduk igrao u raznim natjecanjima. Najdalje što je Hajduk došao u Europi bila su dva polufinala, ali među najveće uspjehe svakako se mogu svesti i četvrtfinala, budući su četvrtfinala Kupa prvaka i Lige prvaka. Pa evo ovdje imamo poklon Ajaxa, to je ona zastavica s utakmice kad je 95. Hajduk igrao četvrtfinale Lige prvaka protiv Ajaxa. A tu su pokloni iz dva polufinala, to je polufinale Kupa UEFA 84. protiv Tottenhema, to je Tottenham. I ovdje imamo polufinale Kupa kupova 1973. protiv Leeds Uniteda. Znači to je najdalje što je Hajduk došao u Europi. Ispao je oba puta zbog jednog pogotka, ostvario ovdje zbog jednog gola, a ovdje zbog gola u gostima. Jeli? Znači, nedostaje ono malo da se uđe u finale. Tu su također neki veliki klubovi kao Valencija, Cosmos New York, i ovdje imamo poklon Manchester Uniteda. To je ona pobjeda od 6-0 i to je poklon s te utakmice, oni su crveni vragovi, The Red Devils. Stadion je izgrađen 1979. godine za mediteranske igre. Kapacitet je bio nešto preko 50.000 gledatelja, sad je smanjen, sad je 35, jer prije je bilo stajanje na sjeveru gdje je Torcida i na oba juga. UEFA je uvela ova pravila da svi moraju sjediti, tako da sad ima 35.000 sjedalica i može se prodati 35.000 ulaznica. Ovo je ovdje svečana loža, VIP, tu gore je pres i gore skroz na vrhu, vidite, gore su radio i TV komentatori. Stadion je značajan po ovom krovu, bio je među prvim stadionima na svijetu sa samostojećom krovnom konstrukcijom. Dakle, nema onih potpornih stupova, nego ona samu sebe drži. To sad može vama izgledati uobičajeno i normalno, ali prije 39 godina to je bila baš avangarda u arhitekturi. Prvi stadion s ovakvim krovom bio Olimpijski stadion u Minhenu 1972. Ovaj naš poljudski bio je među prvima. I projektirao ga je Boris Magaš iz Rijeke, jedan od najboljih arhitekata hrvatskih, i dobio je baš nagrade zbog ove krovne konstrukcije. Poljud je, iako mu je hitno potrebna obnova, i dalje najatraktivniji hrvatski stadion. U kombinaciji sa impresivnom povijesti, tradicijom kluba i svemu ostalome što Hajduk znači, privlači mnoštvo turista iz Hrvatske, ali i iz cijelog svijeta. Neki klubovi imaju novce, a Hajduk ima ono nešto zbog čega u trofejnoj sali preko ljeta gužve traju od jutra do sutra. Pa taj broj stalno raste. Posljednje godine imali smo preko 10.000 posjetitelja. Najviše su to ekskurzije, to su oni periodi 3., 4., 9. i 10. mjesec. Ekskurzije dolaze iz cijele Hrvatske. Dosta imamo Slavonaca, dosta posjetitelja iz Istre, dolaze na iz Zagreba, iz sjeverne Hrvatske, isto tako iz ovih naših južnih županija, Dubrovačke, iz Šibenika, iz Zadra. Pokušavamo što više privući djecu iz Splita, jer njima to nije zgodno. Obično se na polju dođe kad se ide negdje na izlet ili na ekskurziju. Radimo na tome.
Upravo smo u tom pravcu išli kad smo sad otvorili vrata za noć muzeja, da malo i ljudi iz Splita vide kako je to lijepo i kako se tu ima mnogo toga za vidjeti. Bilo je nekih 5000 posjetitelja, bili smo među najposjećenijima u Splitu i na to smo zaista ponosni. Što se tiče ljeta, po cijeli dan radimo od jutra do večeri, turisti iz svih dijelova Europe, najviše ima Poljaka, ali kažem, turisti iz svih dijelova Europe, svi očito znaju, pamte Hajduka, one slane dane Hajduka i vole doći ovdje. Čuli su vjerojatno priču i o stadionu i zaista ljeti smo baš vrlo, vrlo dobro popunjeni turistima. Nakon što smo napravili povijesni presjek, moramo se osvrnuti i na sadašnjost i budućnost. Čelnici kluba srdačno su nas primili i kratko s nama popričali. Evo kako o Hajduku razmišlja sportski direktor Mario Branko. It's much bigger than the clubs I worked for. I worked in Steaua Bucharest, which is also probably the biggest club in Romania. But I think that in national terms, comparing countries, Hajduk has a much bigger public in position than Steaua has in Romania. Branko je i poliglot. Čovjek priča 6 jezika. Iako dosta razumije, hrvatski još uvijek ne priča. Speak probably 6. Portuguese, Spanish, French, Italian, Romanian, they are Latin languages, so it's more or less easy for me to speak them. But English, of course, is a universal language, so it's easier to understand. Then a little bit of Polish, a little bit of Croatian also that I learned, so it's nothing special. Honestly, this is one of my biggest disappointments because I've been here for a little bit over 1.5 years, so I believe that I could already speak Croatian, not fluently, but at least to have a nice conversation like now with you. But unfortunately, it's kind of hard now for Croatian to enter in my ear, so I can understand maybe 50-60% of conversation, but I still cannot express myself fluently, unfortunately. I like Split very much. It's very similar to my country, to Portugal, so from all the countries I work in, probably Croatian Split are most similar to the reality and to the atmosphere I have in my country, because this is more like a Latin city than a Eastern Europe city, so I like the city, I like the climate. People are also very, very friendly, very passionate as well. It's nice when we win, when we lose, of course, it's better to go home. Predsjednik uprave Hajduka i nije bio Hajdukovac, ali čini se da se dobro snalazi u novoj ulozi. A i to što mu se sin rodio u Splitu govori dovoljno o njegovim emocijama kada su u pitanju Hajduk i Split. Pa evo, godinu i pol dana malo više je prošlo, puno je stvari, još uvijek isto, a puno stvari se promijenilo. Mislim da je klub napravio iskorak, u stvari da je nastavio, ja volim reći, tamo gdje je prošla uprava stala, da ne bi se uspoređivali. I ono što sam na početku svog mandata rekao, da je puno dobrih stvari prošla uprava radila, mi smo ih nastavili, one koje smo detektirali da se mogu naprijediti, na njima stalno radimo. Možda ono što je našim gledateljima, našim navijačima, našoj javnosti najinteresantnije, to je u stvari to je vrijednost momčadi. Ja vjerujem da je momčad danas kompatibilnija, kvalitetnija u konačnici, da ima veću tržišnu vrijednost. Kakvi su planovi za budućnost kluba? Puno je stvari na kojima radimo. Naš osnovni cilj je podizanje akademije na nivo evropski i svjetski nivo. Tu najviše ulažemo. Ono što je boljka Hajduka, rekao bi mnogih hrvatskih klubova, u stvari to je infrastruktura. Tu smo puno energije, snage i novaca uložili. Nadam se nastavkom ovog puta da će biti infrastruktura na onom nivou koji Hajduk u stvari zaslužuje. I kako vam se sviđa život u Splitu? Što vam je najdraže tu? Ne kažu uzalud, najljepši grad na svijetu, zaista je ugodno, lijepo, klima je fenomenalna, iako je malo uspijem uživati u ovim zatvorenim prostorima, ali adaptirao sam se, prilagodio sam, zaista uživam u Splitu, obitelj mi se preselila, sin krenio u školu, drugi sin se ovdje rodio, mislim da to dovoljno govori o tome kako se osjećam u Splitu. S trenerom Kopićem razgovarali smo o pripremama u Turskoj i očekivanjima za nastavak sezone. Pa u Turskoj smo imali odlične uvjete za rad, od smještaja, od ishrane, od kvalitetnih terena i za odigravanje pripremnih utakmica i za treninge, tako da generalno radili smo dosta i zadovoljan sam sa svim što smo napravili. Kakva su očekivanja za nastavak prvenstva i hoćemo li osvojiti kup? Očekivanja prije svega su da igramo kvalitetan nogomet, da svaki pojedinac i momčad daju
u svakoj utakmici sve od sebe, da budemo na svom maksimumu i onda da ispunimo i ta nekakva rezultatska očekivanja. Naravno da je taj kup svima onako blizu, si dvije utakmice si zapravo trofeja i sigurno da ćemo dati sve prvo protiv Lokomotive u polufinalu da se plasiramo u finale, u konačnici da osvojimo taj trofej, iako i prvenstvo naravno da nam je bitno i igrat ćemo iz utakmice u utakmicu i da vidimo što nam to sve skupa može donijeti. Mijo Caktaš povratnik je u Hajduk. Prisjetio se dana iz Rusije, ali usporedio Hajduk iz kojeg je otišao i ovaj u koji se vratio. Pa jedno ogromno iskustvo, Mislim, znamo da je Ruska liga jača od HNL-a, tako da igrat sam sa vrhunskim igračima i protiv vrhunskih ekipa, tako da mislim da još na više napredovao kao igrač, tako da jedno odlično iskustvo. Povratak u Hajduk, možete malo usporedbu Hajduka onda i danas? Pa dosta stvari se promijenilo u klubu, pogotovo igrački. Ja kad sam bio tu, stvarno kadar je bio dosta slabiji. Hajduk danas ima, možemo reći, na svakoj putnici po tri igrača. I to sve ima kvalitetne igrače, tako da puno bolje nekad sam bio tu. Još jedan Portugalac u redovima Hajduka. Almeida je surovi profesionalac koji još nije upoznao Split, ali je itekako svjestan gdje igra i koliko ljudima znači Hajduk. Feeling good. Hajduk is one of the top clubs in Croatia. One of the top clubs in the, I can't say, in the Europe about the fans. I feel good. Until now I feel good. Because I don't go out so much. I prefer to rest in home because the trainings and the competition is very high and very hard. So I prefer to be in home, but until now what I see is a nice city. I have a nice spot to go, beautiful beaches, and that's very, very good. Treneri, igrači, uprava, svi oni dolaze i prolaze. Kako je kazao onda meštar Bornik, krepat moredu svi kraljevi i carevi, ma Hajduk će ostati. Hajduće, sretan ti 107. rođendan.